Povijest visećih vrtova seže još oko 600 godina prije Krista, kada je babilonski vladar Nabukodonozor II. Svojoj ženi Amitis od Medije dao izgraditi Semiramidine vrtove. Više od 2500 godina kasnije, Semiramidini vrtovi i dalje su inspiracija mnogima koji svoj životni prostor žele obaviti zelenilom. U velikim gradovima zelene površine ponekad su prava rijetkost, posebno za stanovnike stambenih zgrada u centru grada. Viseći vrtovi jedan su od praktičnih načina kako ljepotu prirodnog zelenila unijeti u životni prostor. Dijelimo ih na dvije glavne kategorije, takozvane žive zidove koji se češće primjenjuju interijerima te zelene fasade. Kod zelenih fasada korijen biljke zasađen je u zemlju, dok se živi zidovi sastoje od panela koji se zatim mogu pričvrstiti na zid te su nešto zahtjevniji za održavanje. Osim u vanjskim prostorima, živi zidovi često su ukras u interijerima poput kafića, restorana, ureda, ali i stanova. Razlikujemo fiksne i mobilne biljne panele koje u sebi najčešće sadržavaju spremnike s vodom i sisteme navodnjavanja kako bi biljke uvijek bile svježe. Pošto se postavljaju vertikalno, ne zauzimaju korisni prostor zbog čega su pogodni za stanove manje kvadrature, a čine posebno atraktivan ukras implementirani u komade namještaja. Efektan zeleni dekor čine i zidni paneli u obliku slika, koji umjesto umjetničkog dijela sadržavaju bršljan, hoste i drugo ukrasno bilje. Ništa manje atraktivnu alternativu pružaju jednostavniji maleni nasadi u čije se džepiće mogu smjestiti sitnije cvjetne vrste ili korisno začinsko bilje. Praktično i ekološki najbolje rješenje za eksterijerne viseće vrtove je urediti ih biljnim vrstama karakterističnim za to podneblje, kao i biljkama koje su otporne na sušu. Prve će poslužiti kao skrovište i izvor hrane pticama i leptirima, dok će biljke s visokom tolerancijom na sušu čuvati dragocjenu vodu. Jedan od primjera vanjskih visećih vrtova je japanski kulturni i poslovni centar Akros Fukuoka. I dok jednu stranu zgrade čini konvencionalna, moderna fasada, druga strana specifična je po svom stepenastom obliku i 76 biljnih vrsta s nevjerojatnih 35.000 biljaka koje na njoj rastu. Prostrana vrtna oaza postala je omiljeno mjesto za šetnju i relaksaciju brojnih posjetitelja i zaposlenika Akros Fukuoka centra. Krajem ove godine u Singapuru bi trebala biti završena gradnja zgrade koju kolokvijalno nazivaju Semiramidinim visećim vrtovima modernog doba. Ova poslovna zgrada u sklopu koje će se nalaziti i hotel sadržavat će čak 15.000 četvornih metara zelenila, među kojima i palme, biljke puzavice te mnoge egzotične cvjetne vrste kao i drveća bogatih krošnji. Osim estetske uloge i smirujućeg efekta koji postižu, neke od beneficija zelenih panela su čisti zrak, zvučna izolacija, kao i stvaranje ugodne i zdrave mikroklime.